Više od 20 bajkera obučenih u odijela Deda Mraza prodefilovalo je ulicama Pala, nakon čega su dodijelili novogodišnje paketiće najmlađima. Paketići su podijeljeni djeci iz Udruženja za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce, djeci iz ugroženih porodica, iz obdaništa Cvrčak, Bambi, iz paljanskih naselja, ali i prolaznicima. Okupili smo se ovdje da podijelimo paketiće za novu godinu 2023. I djeci sa posebnim potrebama. Stvarno mi je drago što se ovo održava, da bi mi pomogli djeci i da oni znaju da smo mi tu uz njih. Deda Mraza su na otvor super, hvala im za poklone. Najviše mi se svidjelo slikanje na motoru. Cilj motokluba Pala je promocija i unapređenje motociklizma, promocija bezbjednog upravljanja dvotočkašima, privlačenje novih članova, zajednička putovanja i humanitarni rad. 7 godina traje za redom. Prve godine smo krenuli sa 200 paketića, svake godine smo povećavali, prošle godine 450, ove godine je to izašao broj na 700 paketića. Naravno, zahvalan sam prijateljima kluba koji su nam pomogli i prepoznali tu našu akciju. Nadam se sljedeće godine će biti toga dosta više. To je naše malo, nekome znači mnogo više. To je nama sitnica, jedan dan nećemo popiti kafu, nećemo otići u kafanu, to je mali dar, a jedna velika akcija humanitarna da se napravi. Bajkeri velikog srca za predstojeće praznike će za 6 socijalno ugroženih porodica obezbijediti prigodne pakete i uljepšati im Božić.